Velika mi je čast što sam večeras ovdje sa vama da uzdignute glave i ponosno 47. put igram ovaj turnir. Je li tako? Bravo. Kad god sam mogu, došao sam na Kosovo u nekim sportskim uslovima, da kažem, ponosan i uvijek spreman da bilo kako sa vama, ponovo da kažem, uzdignute glave, ostanemo ovdje, budemo ovdje. Hvala vam puno. Sve najbolje od srca.